Glazba oplemenjuje čovjeka, a osim svladavanja tehnika sviranja instrumenta, učenici glazbene škole Vatroslava Lisinskog u Zagrebu uz glazbeno obrazovanje razvijaju i radne navike, komunikacijske vještine i emocionalnu inteligenciju. Glazbena poduka u Zagrebu počela je već u 18. stoljeću, zahvaljujući odluci carice Marije Terezije, a malo poslije u drugim hrvatskim gradovima. Umjetnička glazbena škola osnovana je kao Musikverein, što je ujedno bio naziv društva ljubitelja glazbe. S radom je počela 16. veljače 1829. te se taj datum obilježava kao dan škole. Nakon uzastopnih selidbi Gornjim gradom, naposljetku se smjestila u Gundulićevu ulicu, gdje i danas djeluje kao i na još dvije lokacije u središtu grada. Ime joj se više puta mijenjalo. Nekada škola Hrvatskog narodnog zemaljskog glazbenog zavoda 1921. postaje Kraljevski konzervatorij, a godinu poslije Kraljevska muzička akademija s visokoškolskom glazbenom naobrazbom. Godine 1951. u skladu s tadašnjim zakonskim propisima o ustrojstvu i radu glazbenih škola, iz visoke škole, današnje Muzička akademija u Zagrebu, izdvojeno je osnovno i srednje obrazovanje. Od 1962. glazbena škola u Gundulićevoj nosi ime hrvatskog skladatelja Ilirca Vatroslava Lisinskog. Uz njezin rad od samog početka vežu se brojna imena uglednih glazbenih umjetnika koji su ostavili neizbrisiv trag kao profesori i ravnatelji, dirigenti, muzikolozi, interpreti i pedagozi. Zgrada u kojoj je smještena glazbena škola Vatroslava Lisinskog oštećena je u potresu, ali uspješno obnovljena. Osim što je među najvećima i najstarijima, glazbena škola Vatroslava Lisinskog u Zagrebu jedna je od rijetkih čiji rad obuhvaća gotovo sve obrazovne programe i upriliče više od 250 koncerata godišnje. Svojim djelovanjem vrsni nastavnici pronose njezin ugled i izvrsnost u glazbenom obrazovanju.